Topusko, 14.9. 14.9. Da. Da. 14. Topusko i Dubica. Da. Kad smo organizirano napustili Topusku, organizirano 14.9. bila je zapovjed od generala Budimira da sve snage iz Topuskoga da prebacimo na Viduševac i da tu formiramo novu zonu obrane faktički od Viduševca do Pokupskoga. Negdje je bilo izvlačeno, po mom sjećanju, oko 400 ljudi koji su izvlačili. Samo su jedna satnija iz 1. pješačke bojne i 3. pješačke bojne 2. gardijske brigade ostala tu na Viduševcu, a ove sve druge snage otišle su put prema Zagrebu. I ja tada kao zapovjednik tu na Viduševcu morao sam izvući naše snage koje su branili potez na glavnoj cesti Glina-Topusko, morao sam ih povući tu na Viduševac i tu napraviti novu zonu obrane. Nova zona obrane bila je ispod sela Gornji Viduševac, to znači pokrili smo sve ove komunikacije koje vode iz pravca dole Gline, gore od Vrgin mosta, vamo sve pokrili smo tu. Pokrili smo, osigurali smo desni bok od Rasnice, zaseoka Pariz do sela tu od prema, da, Ninja, evo. Vidiš li? Da. Opasnost na cesti. Evo ovo je peko, pozdrav. Nisam. Tu je bio Zmija i... Zmija, Topkin. Zmija je bio jedan pravi. Zmija? Da. Zmija, ona je žuti. Da. Recite ako se kojega imena sjećate. Bio je Davor. Koji je? Pero Bajan je bio? Ne. Evo. Eto vidi. Gdje je mali? Pariz sve do Donjega Selkovca, držali smo, to znači položaj u Gozaju Selkovca i ispred Viduševca. I te smo položaje držali do samog pada Viduševca do 39. To je zadnji bili položaj, tako Kozija. Da. 7 položaja je bilo. 7 položaja je bilo od Gornjeg Viduševca do Donjeg Selkovca. Rubom šume. Rubom šume, evo to je ovaj put. Praktično Pariz i ovo je bilo desno krilo onda obrane i ovo je ovdje dole cestari. I onda je se vezala sa Brijunima a poslije toga ste izvlačili. A poslije to je bilo prije pada Topuskoga. Da. Od pada Topuskoga, od 14.9. do 39. Je bilo znači samo ti 16 dana... Kad je Topusko ošlo, ovo je bila prva crta. Da. To što ti 16 dana, to je zadnja bio položaj na Viduševcu. Zadnji desno, da. Zadnji desno položaj. Je, pošteno. To je tako bilo i tako smo i napisali. Ja sam sa 4 čovjeka na položaju na 21 čovjeka u Satorni. Mi smo se plašili ovdje na Viduševcu. Pa policija i... Policija Bjelovarska, nešto domaća policija i Hosovi neke snage bili su tu. Sad je treće bojne. Evo ti ga Pariz, vidiš kako lijepo ti Pariz. Rekao pa, Dvorište, Gornji Viduša, Donji Pariz i onda Selkovac i dole na Donje Taborište i Bučica i ovo. To ćemo mi nacrtati, to će biti u knjizi, nema Bog. Tako da nema greške, to znamo. Ali točno datum od kada do kada? Da. Ne, crta, bojiš se na dan. Da, taj dan. 18.9. Presjek na taj dan. Čuješ, presjek na taj dan, zašto? Jer ona se mijenjala, ali Ma da, ona iz dana u dan se mijenjala.